želiš da ovo zaustavim? Ne, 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 idite, iš, produžite, što dalje odavde? Nego, o čemu smo pričali? Ljubav nije samo san, to je moj nov zao plan. I ovo bljese divan dan, to je stara priča kako zao tip nađe sebi par. I ljubav ta velika će radit zli darmar. Naš smijeh je jednako lud i naš stil je za pet, uz tebe rušim svijet, da. Nisam bio sretni. Oh. Ne osjećam ništa. Ali... Ništa!